Današnja tema koju smo htjeli s vama najaviti je, govorit ćemo o pravu žena na izbor, koja se u zadnje vrijeme ponovno dovodi u pitanje i ponovno nas vraća godinama unazad. Ono što je jako bitno za istaknuti je sljedeće. Gubljenjem prava žena na izbor gubimo i neka druga temeljna ljudska prava po konvenciji Europske unije, a ta ljudska prava su prava na ravnopravnost muškaraca i žena, a uz pravo ravnopravnosti muškaraca i žena gubimo i pravo na zdravstvenu skrb dostupnu svima, jer ženama očigledno nije dostupna zdravstvena skrb koliko i muškarci. Po našim inicijativama u Saboru i našim daljnim inicijativama po tom pitanju da zaštitimo pravo žena na izbor, govorit će član predsjedništva Ivan Račan, nakon njega ćemo se obratiti naš kandidat za gradonačelnika Davor Matijević. Pa evo. I koliko god se mi u SDP-u ne slažemo sa onime za što se oni zalažu, podržujemo njihovo pravo da svoj stav javno iskažu. Što se tiče prava na izbor, koje smo smatrali obranjenim, davno stečenim pravom, ono se danas ponovo dovodi u pitanje i SDP će krenuti u zakonsku inicijativu izmjene Ustava, da pravo na izbor postane ustavna kategorija, da prestane biti podložno interpretacijama i promjenama bilo koje zakonodavne većine, da ne kažem hirovito. To je ono što će biti u budućnosti. Smatramo da pravo na izbor ne smije biti ugroženo i napravit ćemo sve što možemo da ga obranimo. Za život, ja ću samo posjetiti na jednu inicijativu koju sam imao u gradskom vijeću, a koju ja smatram da na konkretniji način pomaže upravo kao jedna demografska mjera, to je medicinski potpomognuta oplodnja. To je danas, nažalost, veliki problem i kažu istraživanja da čak 80 do 100 tisuća parova u Hrvatskoj ima problema i svake godine se dogodi nekih 10 tisuća zahvata, od čega se rodi 1200 djece. U Splitu je brojka oko 100 djece godišnje se rodi upravo pomoću te metode. I ono što sam predlagao kao gradski vijećnik sa svojim amandmanom da Split konačno dobije fond za medicinski potpomognutu oplodnju i da se parovima pomogne da se ostvare kao roditelji koji ne mogu prirodnim putem. Mislim da je to mjera koja bi stvarno, nadam se da ću doći u priliku da ih provedem sada nakon izbora. Ono što sam predlagao tada, to je bio fond od 600.000 kuna gdje bi se pomagalo, sufinanciralo 80% ukoliko bi se pari odlučili na postupak u KBC-u, na 60% ukoliko bi se odlučili na postupak koji bi bio u privatnim klinikama koji su na području Splita, a 40% ukoliko bi se odlučili na neku od klinika na području Hrvatske. I mislim da je to mjera koja je pokazala konkretne rezultate u gradu Osijek, gdje su bilježe, od kad smo uveli tu mjeru, bilježe porast novorođenčadi, a s druge strane imamo i u našoj županiji općinu Gradac, moj prijatelj Matko Burić koji je to uveo prije 3 godine i također je polučio rezultat.